Kupreški radio. Vijesti. Poštovani cijenjeni slušatelji, u današnjim vijestima Kupreškog radija poslušajte. Vlada Federacije više od 11,1 milijuna maraka za programe obrazovanja i znanosti. Vijeće sigurnosti UN-a danas o stanju u Bosni i Hercegovini izvještaj će podnijeti Schmidt i Bečirović. Porezna uprava Federacije objavila nove podatke o uplaćenim poreznim iznosima županija i gradova. Koliko ljudi radi u Herceg-Bosanskoj županiji? Lažni euri, 31-godišnjak iz Konjica osumnjičen za krivotvorenje novca. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine u utorak je na prijedlog Federalnog ministarstva prosvjete i znanosti donijela odluku o usvajanju programa utroška i kriterija raspodjele tekućih transfera u ukupnom iznosu od 11.135.000 maraka, utvrđenih proračunom Federacije za 2024. godinu. Sredstva utvrđena u programu raspoređivat će se prema kriterijima za raspodjelu sredstava po tekućim transferima utvrđenim za svaki program posebno. S korisnicima sredstava, ovisno o karakteru programa ili projekta, federalna ministrica prosvjete i znanosti će potpisati posebne ugovore o realizaciji dodijeljenih sredstava kojima će se regulirati načini, rokovi utroška sredstava i izvještavanje. U slučaju da Federalno ministarstvo prosvjete i znanosti na osnovi opravdanog zahtjeva korisnika produži rok realizacije jednog ili više projekata, s korisnikom sredstava bit će sklopljen aneks na ugovor. Situacija u Bosni i Hercegovini na dnevnom je redu sjednice Vijeća sigurnosti Ujedinjenih naroda koja će biti održana danas u posrednjoeuropskom vremenu u 16 sati, objavljeno je na službenoj web stranici UN-a. Na današnjoj redovitoj šestomjesečnoj raspravi u Vijeću sigurnosti o Bosni i Hercegovini izvještaj će podnijeti visoki predstavnik Christian Schmidt, a govorit će i prvi čovjek predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirević. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine objavila je nove podatke o fiskalnom prometu. Prema podacima Porezne uprave Federacije u periodu od siječnja do travnja ove godine u ovom entitetu je uplaćeno 2,6 milijardi maraka poreza, što je u odnosu na period od januara do travnja prošle godine više za 226,8 milijuna ili 3%. Fiskalni promet u županijama od siječnja do travnja 2024. u Herceg-Bosanskoj županiji je iznosio 51,6 milijuna maraka, što je za 4,2 milijuna maraka više u odnosu na isti period prošle godine. Sudjelovanje naše županije u ukupnom fiskalnom prometu iznosilo je 1,94%. Prema podacima Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine u ovom entitetu je 30. travnja 2024. godine bilo zaposleno nešto više od 546.000 ljudi. Točan broj zaposlenih iznosi 546 i 178 tisuća i on je u odnosu na isti period prošle godine veći za 6.875 ljudi. U usporedbi sa 31. ožujkom 2023. kada je objavljen posljednji podatak o broju zaposlenih, taj broj je narastao za 3.463 osobe jer je tada iznosio 542.715. Kada je u pitanju Herceg-Bosanska županija imamo uposleno 11.502 osobe. Po gradovima, odnosno općinama, najviše je zaposlenih u Livnu i to 4.823 osobe, potom slijedi Tomislavgrad s 3.516, Kupres 1.196, Drvar 1.002, Glamoč 677
i Bosansko Grahovo s 288 uposlenih. 31-godišnjak iz Konjica uhićen je zbog posjedovanja lažnih novčanica eura. Dana 14. travnja 2024. godine djelatnici policijske uprave Konjic su po brzojavci MUP-a Srednjobosanske županije pronašli i lišili slobode osobu L.E. 1993. iz Konjica. Osumnjičen je kako je počinio kazneno djelo krivotvorenje novca, priopćeno je iz MUP-a Hercegovačko-neretvanske županije. Isti je tom prigodom dragovoljno predao kuvertu u kojoj se nalazilo više novčanica eura. O svemu je upoznat odjel kriminalističke policije. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.